želiš, budi i ti jedna od nas. Wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvjetli naš svijet, daje osjećaj što zna pravi put. Ako to želiš, budi i ti jedna od nas. Nebo se žari od čarobnih zraka, avantura je počela sad. Pod zvijezdama takne nebo i putujem kroz svemir, tad vrijeme nestaje, samo mašta ostaje. I moj let do neba. Wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvjetli naš svijet, daje osjećaj što zna pravi put. Wings, taj čarobni wings, samo moj zvijezdani let i snaga te sjajne zrake ispod tog znaka Wings. U teškoj borbi Bloom i njezini prijatelji uspjeli su uz pomoć svojih profesora i majstora magije pobijediti vojsku tame. Zle Trix, koje su sve ovo i započele, uhvaćene su i magična dimenzija je spašena. Kao i obično, ovo je samo početak još većeg izazova. Nemam vremena. Ako se ne požurim, primijetit će me. Ok, pogledajmo, samo da razmislim. Da, to je to. Ne. Čekajte, moram malo razmisliti o tome. Tako je. Evo krenem lijevo, magija će... Čekaj, ako kažem 3, ona će se vratiti, doći će. Da, tako je. I ako odmah sada napravimo ovo, 100% sam sigurna da nas ona može izvući iz ovog užasnog mjesta. Sigurna sam da je ova ideja bolja od onih prethodnih 50. A Digit i Piv će sa nama, te se zaustaviti na sredini. Digit na desnoj, a Piv na lijevoj strani. Brojat ću do 3 i onda ćemo svi zamijeniti mjesta kako bi proizveli neočekivani magični udarac na zid. Hoće li nam barem pokreti biti usklađeni i elegantni? Šš, tišina, netko dolazi. Tko je to? Pitam se. Tko je to? Lejla, dobro si. Mislili smo da su i tebe uhvatili. Da, uhvatili su me. Ono odvratno stvorenje. Feniks, da. Srećom pa sam uspjela pobjeći kroz prozor ćelije. O ne, nisi valjda, to je opasno. A kako je Piv? Je li dobro? Da, dobro je. Sigurno si bila zabrinuta za nju. Ipak ona je tvoj Pixi. Piv, tako se ne dočekuju gosti. Pogledaj. Vidi tko je tu. Rekla je da joj je drago što te vidi. Hvala, Dizi, ali nemamo vremena za čavrljanje. Hoćeš li nas uspjeti izvući odavde, ha? Nisam sigurna kako, ali ne odlazim bez vas. Iscrpljena sam, nemam ni trunku snage. Mislim da je brava na onom zidu.
Lejla je se dobro. A bit ću dobro. Feniks je iscrpio moju moć, to je sve. Moramo brzo izaći odavde. Ali naša krila su prekrivena katrom, ne možemo letjeti. Jeste spremne? Da. Ovo nije način na koji Pixi putuju. Baš bez veze. Neću se moći popeti, a preslabo sam da bih letjela. Pronađimo radije stepenice. Znači, ta se djevojka usudila pobjeći iz moje tvrđave. Beskorisni Pixi, mislite da ste sigurni s njom? Kako ste pogriješile? A tebe ću, mala dosadna vilo, zaustaviti svojim sablasnim čudovištima. Ustanite, stanovnici tame. Slušajte zapovjed svog gospodara. Vaš plijen ide prema glavnom ulazu. S djevojkom činite što god želite, ali Pixi su mi potrebni živi. Uspjeli smo. Točno, stigli smo do glavnog nivoa. Moći ćemo izaći odavde. Pričekajte malo da upalim svoju info rukavicu koja će mi omogućiti da odredim... O, nedostatak energije. Mislim da je ono izlaz, ali i moja magična moć je slaba. Upravo si. I ja osjećam slabost. Jedva i govorim. To me podsjetilo. Znate li da... Kata, ovo nije pravi trenutak, kasnije ćemo razgovarati, u redu? Isprljala sam se. Jedan je gotov, to! Ne radujmo se prerano. Pa možemo barem bodriti Lejlu. Jej, samo tako Lejla. Sigurni smo. O ne, to je Feniks. Ne. Nerazumna si, djevojko. Jedva imaš snage stajati na nogama. Predaj Pixije. Nikad, neću ih predati. Zamara me tvoja beznačajna neustrašivost. Ali nema veze. Vrijeme je da platiš za svoje pogreške. Ali kako je to moguće? Trebala bi biti slaba. Nije lako pobijediti vilu. Stvarno? Zbogom, Bilo! Nitko ne može preživjeti pad s ove visine. Wow, super izgleda. Cijela Alfija je spremna za tulum. Postali? Ne znam gdje bi mogli... Hej, eno tehne! Ostalo je još 2,54 metra. Kigo vidi, Mjuza je zauzeta zvučnom probom. Super zvuči.
Jesi li vidjela Floru? Da, sa svojim cvijećem je naravno. Bok, Flora. Ovo izgleda fantastično, nadmašila si samu sebe. Stvarno misliš? Treba li ti pomoć? Nije potrebno, sve je pod kontrolom. Pa onda bi možda mogla pomoći Steli oko njezinog zadatka. Jesi li je vidjela? Posljednje što je rekla, bilo je da ide obaviti nešto jako važno. A što sad? Odgovarala mi je kad sam je probala u trgovini. Zašto mi se uvijek dogodi ovako nešto? Stela, jesi li dobro? Nisam. Kakav nered. Budi tako dobra i pomozi mi. Stela, što se ovdje dogodilo? Gle, trebalo mi je 2 sata da izaberem haljinu. I da onda shvatim da mi ne stoji dobro. Poslije toga izaberem drugu. Molim te, Blum, pomozi mi. Stela, kako ti ja mogu pomoći? Pa ti si modna zvijezda. Ili ti je potrebna samo moja magična vatra da ti počisti sobu? To mi nije potrebno. Gle, moram pomoći nekome kome je pomoć stvarno potrebna. Bok! Ne, nemoj otići. Stela, tvoja odjeća je sjajna. Molim te, pomozi mi. Što god obukla, izgledat ćeš super, vjeruj mi. Ali prošlo je mnogo vremena od kad nisam bila s Brandonom na Tulumu. Potpuno sam zaboravila u kojoj me je haljine već vidio. Pa, budući nikom nije potrebna naša pomoć, malo ćemo prigristi. Ha? Što je to bilo? Hej, kako si sladak. Ne brini, neću te povrijediti. Kako si ti sladak, mali magični ljubimac. Dođi, skoči, slatkice. Hej, dođi ovamo. Imam te. Ups. Hej. Hej, čekaj. Mislim da nikada prije nisam bila ovdje. Nisam zapravo niti sigurna gdje sam, ali mislim da sam blizu zapadnog krila. Kladim se da je otišao vuda. Gdje je? Sigurno je prošao kroz zid. Vrata. Trebala bi biti ovdje. Wow! Što imate za reći u svoju obranu? Ovo mjesto je čarobno. Mislim, knjižnica Alfije je ništa u usporedbi s ovim. Zašto nikad nisam čula za ovo? Zato što niko ne smije znati za ovo mjesto. Vidi ti nju. Prvo mučiš mog morskog konjica, onda se ušuljaš u Alfinu zabranjenu arhivu. Pokušavam sve ovo shvatiti. Ja sam Pixie Concorda i ovo su moja 2 magična prijatelja. Kako je sladak. Znaš, moj posao brinuti o magičnoj arhivi za Faragondu i držati je podalje od znatiželjnika. Da odem? Pa barem bi se mogla predstaviti. Moje ime je Bloom i ovdje sam posve slučajno. Ali hej, što su to Pixie? Draga moja, mi Pixie smo magična stvorenja koja pomažu vilama u borbi protiv zla. Vi pomažete vilama? Da, u stvari neke vile i Pixie ostvaruju duboku vezu, nešto poput ljubavi. One postaju nerazdvojne, kao sestre blizanke. Stvarno? Mi na to gledamo kao na vezu i to je nešto posebno za Pixie. Voljela bih i ja imati svog Pixija. A ti, jesi li ti vezana za Faragondu? O ne, ja sam vezana za ovu arhivu. Nisi li usamljena ovako sama? Ne, nisam. Osim toga imam magične životinje koje me vesele i prave društvo. Oni se zovu Pixie ljubimci i žive s nama i posuđuju nam svoje talente. Wow! O ne, vrijeme je! Što je bilo? U totalnoj sam frci, zakasnit ću na Tulum. Onda kreni. Prijatelji te sigurno čekaju. Tulum počinje. Ovo je smiješno. Zašto se Bloom toliko zadržala? Već mi je dosta čekanja. Ipak sam ja ta koju obično čekate. Stižem! Oprostite što kasnim. Ne moraš žuriti. Što se dogodilo? Je li sve u redu? Da, Flora, ali mislim da sam se ovoga puta presvukla brzinom svjetlosti. Hvala, Kiko. Kako izgledam? Je li mi frizura okej? Mogu li nešto reći?
Naravno, u vezi suknje, jel da pokušala sam. Budi mirna, ha? Sad će modna vila to srediti. Slušajte, prepoznajete li ovaj zvuk? Zvuči kao da dolaze majstori magije. Požuri, Stella. Ha? Čekaj malo, ne možeš požurivati perfekcionista. Dolaze. Gdje? Tko? Kad? Zanimljivo. Sigurna sam da sam čula nešto. I ja. Zar smo obje krivo Hej, čule? eno ih! Sky! Naprijed, Brendane! Kakav kreten! Skoro ih izrušio. Možda im je pokazivao novi manevar. Bog. Ma daj, Sky. Ti si rekao da želiš teatralno ući. Haha. Sky, jesi li dobro? Naravno. Osim toga, blago spuštenje je bilo ipak malo predvidivo. Ne misliš li tako? O. To je Timi. Hej, djevojke, lijepo vas je vidjeti. Dobrodošao u Alfiju, Timi. Prešli ste cijeli taj put kako bi nas vidjeli. Ne, došli smo vidjeti samo tebe, draga. Izgleda da su spremni za početak. Krenimo da nešto ne propustimo. Učenici, profesori, dobrodošli! Poslije zajedničke borbe protiv vojske tame, puno je rada potrebno da bi se našoj školi vratio stari sjaj. I pošto smo uspjeli u tome, najveću bih zahvalnost htjela izraziti jednoj vili. Blum, molim te, popni se na pozornicu. Wow, Blum, to je sjajno. Da, hajde, Blum. Čekaju te. Ne, stani malo. O, da, tako je prirodnije. Sad si spremna za to da budeš u centru pažnje, draga moja Blum. Nema šanse, mi smo Winxice i zajedno smo u ovom. Ništa ne bih mogla bez vas. Misliš? Tako je, idemo svi zajedno na pozornicu. Evo, pridrži ovo. Sada proglašavam da je Alfija škola za vile otvorena. Nadam se da će cijela godina biti ovakva. I ja. Reći ćete mi točnu lokaciju sela u kojoj žive Pixi. Nije ti dozvoljen pristup našim informacijama. Stvarno? Hej, ostavi je na miru, nasilniče. Dobro onda. Odlično. Već mogu osjetiti snagu vaših moći. Vaša magija je moja, a sad je red na vas. Sve ću vas gnječiti jednu po jednu dok mi ne kažete gdje je vaše selo. Tamo krijete tu knjigu, zar ne? Ostavi ih na miru. Govorite! Ili patite! Blum, tiha si večeras. Je li sve u redu? Dobro sam, Sky. Imala sam malu pustolovinu. Što? Bila si u nevolji, nisi pozvala tog susjeda, princa na bijelom konju. Pa nema čudovišta baš u svakoj pustolovini. Što se dogodilo? Pa, u stvari to je čudna priča. I obećala sam da nikome neću reći. Hej, zar sam ja tebi nitko? O! Povrh svega, imala je apsolutno odvratnu majicu i bila joj 3 broja veća. Ali imam osjećaj da ću ove godine saznati pravu istinu o mojim roditeljima. Pa, možeš računati na pomoć majstora magije. Ne, ali stvarno mislim, jeste li vidjeli kako se obukla? A tek crveni šešir. Pogledajte tko je tu. Želite li nam reći gdje ste bili? Tek nam je pokazivala kako da namjestim simulator. Ma daj, ovo stvarno nema potrebe niti komentirati. To je nešto novo. Ne bi ti bila Stella da ne prokomentiraš. Hej, već je kasno. Moramo se vratiti u crvenu fontanu. Hej,
Hej, Bloom. Da? Nešto nije u redu s drvećem. Bog društva! Hej, što to radiš? Gdje si krenula? O, jesi li dobro? Bloom, je li dobro? Dobro je, samo je iscrpljena. Hajde, probudi se. Ajde. Ej, što je ovo? Liči na... Piksija? Je, to je Piksi. Ali zašto ima Piksija? Tko je ova djevojka? Što je se dogodilo? U sljedećoj epizodi Bloom i ostali pomoći će svojoj novoj prijateljici Layli da se oporavi. U međuvremenu, misteriozno stvorenje pronalazi zle saveznike koji su stari neprijatelji Wingsa.